Dakle, od potresa koji je zadesio grad Zagreb prošlo je 17 mjeseci. Recimo, usporedbe radi, za 16 mjeseci je napravljen Empire State Building 1935. godine, a pritom je naravno u New Yorku funkcionirao promet. Pred godinu dana, kad smo imali u prvom čitanju zakon, ja sam nekako mislila, ajde, žele zaista nekakav zakon, pa ajdemo malo pričekati, ajdemo dati priliku, ali ono što sad pokazuje i što smo svjedoci svega, od obnove Zagreba nema ni obnove Zagreba neće ni biti, čak se više ni gospodin Vanđelić, gospodin Horvat ni ne svade. Jedno vrijeme su se svadili preko novina, čak su i od toga odustali. Dakle, za vrijeme ljeta je Zagreb trebao biti zaista u punom pogonu obnove. Ja jutros kad sam išla iz svog stana, pogledala sam susjednu zgradu koja još uvijek ima na krovu najlon nakon 17 mjeseci. Ja bih voljela da me neko demontira, ali voljela bi da me stvarno demontira. Voljela bi da zaista se nešto pokrene. Nažalost, pokrenulo se nije. Pokrenuti se bojim i neće. Odustali su čak i od tog sastančenja, ali ono što će biti sramota, bit će sramota Hrvatske, bit će sramota gospodina Plenkovića, to je da sredstva koje smo dobili od Europske unije, koje su namijenjena za obnovu, koje se trebaju potrošiti u ovu roku od 18 mjeseci od kad smo ih dobili, ćemo ih vraćati. Valjda ćemo biti jedina zemlja koja neće to iskoristiti. Dakle, Zagreb ima priliku. Zagreb svoju priliku je trebao iskoristiti, ali bojim se da je gospodin Plenković, ova vlada, okrenula leđa Zagrebu i zaista, nek se građani brinu sami za sebe, ali ako okrene leđa i Baniji, odnosno Banovini, na način na koji je, to što su zbrinuli ljude da žive u kontejnerima, to je samo prva pomoć, to nije ništa. Ljudi, starost Banije će ostati i umrijeti, mladost je već otišla i takav odnos prema glavnom gradu, takav odnos prema bilo kojem dijelu Republike Hrvatske je apsolutno nedopustiv. A cijelo vrijeme postoji neki alibi. Najprije alibi bio zakon, pa je alibi bio program mjera, pa je alibi bio fond, pa je alibi bio da se ljudi zaposle, alibija nema. Ali ono što nitko ne vodi računa, da sutra i počeo pokrene se obnova, što nažalost zaista sam ostavila svaku nadu, tko će raditi? Nema radnika. Građevinski materijal je u tih 17 mjeseci, ili ajdemo reći u godini dana, čak da i kažemo nije se moglo početi odmah, je poskupio duplo. Ministar Horvat, premijer Plenković ponašaju se kao da to nije njihov problem, a to je njihov ozbiljan problem. Evo, hvala lijepo.